U, zdravo i dobro došli na 17. čas predvečernje Google SEO škole. Drago mi je opet da ste tu sa nama. Rekli smo pred uslov da učestvujete u večerašnjoj, e, na večerašnjem času, da možete pratiti, e, kasnije odraditi, jeste da imate Gmail account sa kojim ulazimo u Google Search konzolu. E, dakle, koga nije napravio, nije napravio, ne ga sad ne pravi. Uh, i uh, pokazat ćemo dakle kako ući sa Gmail account. Tvorio sam skroz novi Gmail account koji ću koristiti dalje na kursu da vam pokazujem stvari i ulazit ćemo u tematike E, došli smo do reflang taga. Reflang, znači nije reflang, kao što je neko jučer napisao, nego reflang. Pošto je link a Je li ovo je a href, lang. Tako je bilo, ali nije a u tome fazom. Idemo dalje, šta je to zapravo? Ako ima multijezičnu domenu, li evo, još jednom da vam best practice objasnim, objašnjavao sam, mislim, tri puta šta sve može. Može direktori, može folder, znači za svaki, ako imamo više, recimo, tri jezika na stranicu, možemo napraviti glavni domen jedan jezik, dva pod domena druga jezika. Jel, možemo napraviti foldere i to možemo napraviti i možemo napraviti tri rašte domene. Ukoliko ste u mogu zavisi od tehnike s kojima raspolažete, jedno, drugo ili treće je bolje s tehničke strane, sa SEO strane e, domene su idealne, a ako nećete domene onda, uglavnom zbog tehničkih razloga, onda na poddomene. Kao što vidite, naš dragi e, rajt right, viki je isto na tri, tri domene, e, n, d, e, njemački, mislim da imaju španski, es Tako da i možete primjer da e, alat, o, alati koji služi za sve, uglavnom to uradi kako treba, inače ne valjalo, jel? Pošto žele jedan brand, brand im je ovo, a viki imaju na tri jezika, a i strancu imaju na tri jezika, onda tako. Možda imaju čak i više jezika, ne bi sada provjerao. Dakle, evo u ovom slučaju ovdje kako je kolega e, to dobro nacrtao. Johannes Beus se zove, by the way, CEO Sistrixa. E, jako divan čovjek, ga sretnete, pozdravite ga, popijte kafu sa njim, prijatan nije umišljen, nije ohol dobro sluša i uh, dobre stvari radi. Dakle, ovdje imamo primjer, imamo uh, početnu strancu uh, koja je na njemačkom, jeli, ali na njemačkom i austrijskom i onda oba, to je oba, jel, njemačka jezika. Zapravo ovo je nje, njemački za Austriju. Joj, <laughs> joj, jo, jo. Treba sam od krenuti. Znači imamo glavnu strancu Njemačku, na Njemačkom, imamo e, verziju na Španskom, imamo verziju za Austriju, isto na Njemačkom. Znači ovdje sad mogu biti engleski, ali onda ćemo e, pitati se kako, ako je, e, imamo tipa naš jezik, e, kako ćemo spriječiti duplicate content ako imamo hrvatsku, bosansku i srpsku verziju, jel? To je nama interesantno, a interesantno je i američki, engleski, australijski, novozelenđanski i tako dalje. Kanadski, e, imate e, dosta razlika u jeziku. O tom potom, znači imamo ovdje e, dva jezika i dvije države. Znači njemački i e, Austrija na njemačkom i španski. Kako to riješiti? Tako što koristimo, dakle, href lang tag. On izgleda ovako, link, jedna, link, razmak, rel jednako alternate, kažemo href kao i u a hrefu, kao u linku, gdje nam je ta domena i koji je to jezik. U ovom slučaju, dakle, njemački na de domene, austrijski je na de, crtica at, a španski je na es, znači odlučili se za subfoldere. Može ovdje da će bit, biti ovo com, pa ovo de pa ovo D, E, -A, a, ovo E, svejedno, ne morate, može ovo pisati njemački, ovdje njemačka, ovdje Austrija, ovdje Španija. Nije bitno kako se zove e, subdomena. E, da linkujem ovo, evo linkovat ću, izvoli Idemo dakle dalje, to je sad primjer, znači kako izgleda. Znači izgleda tako, ovo je uvijek isto, ovdje pišemo gdje, jednu verziju sajta gdje nam je i koji je to jezik. U ovom dijelu pišemo dakle, prvo koji je jezik, pa crtica koja je država, ukoliko želimo državu da promijenimo. Za ovo balkansko tržište ovo bi bilo dakle BS za bosanski, HR za hrvatski i SR za srpski. Dakle, ako imate tri, tri varijante, to je to. Možete također označiti i ja mislim na neki način Čirilicu, ali nisam siguran, moram pogledat. Nisam nikad, nikad imao taj problem, jer većinom na webu pišu u latinici u Srbiji, iako se koristi Čirilica offline više. Dakle, da sumiramo, imamo taj dio, onda ovdje ide jezik, ovdje ide država i gdje se nalazi ta verzija. Dobro. Evo sad primjera. E, koji primjer da uzmemo? Evo, ovo je sa domenama primjer. Evo, znači svaka domena, Španija, Engleska, Amerika. Španija ES, Engleska EN, crtica GB, jer je GB Great Britain, znači Co-UK. Ovdje EN, Engleski općenito za ovo. Ako želimo samo Ameriku, EN minus US. I onda imamo Ameriku. Dobro, sve slične primjeri. Evo, po folderima isto, znači njemački i švicarski njemački, njemački u folder, švicarski njemački u folder, engleski u folder. Dobro, nećemo ništa novo naučiti iz toga što ovo gledamo. Dalje možemo i PDF-ove razdvojiti, u PDF-u možemo to uraditi. I možemo miješati, znači možemo imati poddomene, pa samo domenu, vidite, njemački je glavni sajt, engleski je pod domena, španski je pod domena. Ja. A možemo i miješati, možemo staviti folder, domena, domena, subdomena. Nije ušte bitno gdje vam je šta, bitno je samo da kažete gdje je šta. To naravno, se razumijeli. E sad, postoji ona iznimka, pokazat ću jedan primjer, naravno, popularan primjer. Znači popularan, popularan brend. E, postoji još jedna situacija, to je kad imamo onu početnu strancu gdje biraš zastave. Pa važi za sve jezike jer je početna stranca, jel? Tu koristimo nešto što se zove x default tag, evo ga, x default, da vidimo ima li ovdje primjer, ima, evo ga. Znači kažemo početna stranca mi je reflang x minus default. To znači to vam je ta stranca gdje biraš jezike. Ovisno je si izabrao Englesku, Ameriku ili Australiju, dobivaš dakle, drugu verziju strance. Evo ovdje po folderi. Dakle. Ukoliko imate slučaj da ima neka opće važeća verzija, a onda za druge jezike, zapravo opće važeće, znači i sadržaj koji važi za sve jezike, za, za sva tržišta, taj ne bi trebao imati onda duplikat, jel? Znači mora biti unikatan sadržaj da ne bi bio duplikat. A ukoliko imate lokalizovane verzije, onda razdvojite s ovim ili ako imate druge jezike, riješite hreflangom taj dio, jel? E, jako bitno je ovdje možete vidjeti šta se desi e, kada se igraju s tim. Znači kako nisu znali naštimati domena hertz.de, ne znam čim se oni bave, da vidimo... Hmm. Renta car, ah da, oni, renta car, herc, vi znate već vas za to, vjerovatno. Oni nisu znali naštimati to i vidite kako pogreše, kako ref lang sa DE umje, u, upute za CH, opane im za onoliko koliko je se digo švicarski. I to stalno radili tako i tako dok nisu napokon nadošli kako to treba raditi. Znači to se i vama može desiti kad poredite dvije. Inače možete u ovome e, visibility indeksu porediti nekoliko domena. To možemo i uraditi e, kasnije sa onim. a zašto bi kasnije? Ajmo odmah. Znači e, morat ću samo pri, doprinijeti ovaj svoj drugi prozor. Jer nisam se ulogovao vama na sem rašu. E, da ne bi gubili vrijeme. Zapravo ne na sem rašu, na sistriksu. Na sem rašu nisam radio te komparacije, još uh, vidjet ću da li može. Mis što ne bi moglo, mislim, provjerit ćemo odmah da vidimo to. Dakle, uh, uzet ćemo uh, kakvo ono bilo. Evo recimo, adidas.com Evo uh, recimo, adidas.com Jel to uopšte njihova domena adidas, da vidimo da ne bi lupali. Adidas grupu, uzet ću ove njemačke verzije, adidas.de. Da vidimo kako je stranca od Pume. Puma, Puma. Puma.com i Nike. Nike, Nike, gdje Vidi, nemaju top 10 za svoj brend, da ima Nike.com, dobro. I sad odemo ovdje, kažemo e, compare i možemo ubaciti nekog domena, znači puma.com i nike.com. Da vidimo kako to u Njemačkoj oni dijeli tržište i evo ga vidimo da puma ide gore dole, da tokom korone nisu ništa profitirali. Međutim, Adidas i Nike su skočili pred neki dan u vizibilitiju I vjerojatno što ljudi više trče, više se linka, više se blogova piše, dobili puno linkova i skočili. A vidite da jedno vrijeme Nike bio iznad Adidasa i onda je Adidas preskočio. Puma je se evo borila u ovom periodu sa Nikejem, nisu se izborili. I tako možete, ako vi imate svoje domene u obliku ovoga kako smo pokazivali, dakle nacionalne domene ili subdomene, možete vidjeti ovo gore, dole kako se izmjenjuje visibility, jeste li dobro uradili ovu podjelu. Dakle, kad sabereš, ako trenutno imate samo jednu verziju, razdvojite tipa na domene, pod domene, Uh, ukucate u compare ovo i kad sabereš sve ove tvoje domene ili sve tvoje podomene, uvijek trebaš dobiti isto nego što si prije imao. Inače nisi dobro odradio. To bi taj bio dio za hre flang, e, kasnije ću odgovarati pitanja vezana za hre flang. Dakle, šta sprečavamo još jednom, evo i ovdje fino piše, znači sprečavamo duplicate content. Ako imamo članak na engleskom koji ćemo dijeliti u Americi, u Australiji, i u Novom Zelandu, trebalo, nekada postoji potreba da se to razdvoji, to jest da se multiplicira i ista ta objava unutar sebe treba imati ref lang gdje kaže ovo je članak za Australce, ovo za Engleze, ovo za Amerikance, ovo za Kanađane i tako dalje. Isto kao u nas što je moguće. To je to. Jak često ja to koristim zato što Njemačka, Austrija, Švicarska, većina sajtova ima sve tri verzije i uvijek se patim s tim i uvijek tu ima problema, ali eto sad znate kako se to radi. Na našem tržištu mi nije poznat ni jedan slučaj da je ovo neko implementirao za ove tri države, jer Google trenutno prihvata i članak napisa na bosanskom, kao da je Srpski i Hrvatski toliko je to slično da njemu svejedno. Ali u Google Search konzoli ćemo kasnije možemo da definišemo main tržište, glavno tržište, ciljno tržište, naše tržište, domaće tržište, ono tržište koje ciljamo s tom domenom i kad to uradimo, uglavnom nestanemo u drugim državama. Tako da e, morate pripasti, sigurn, biti sigurni da ste dobro izabrali ili ništa ne izabrati ukoliko želite biti u sve te tri zemlje. E, često ljudi žele da budu u sve tri zemlje, ako recimo u našem slučaju prodaje auto gume samo u Bosni, oni će onaj, staviti neka mene i u Srbiji, jer možda neko naruči. Ne, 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 s tim gubite na domaćem tržištu. Znači, ako prodajete samo u Bosni, u Google Search Console treba staviti Bosna. Onda ćete ojačati u Bosni, a oslabiti vamo. Ako ostavite isto, to je ono borba na sve tri tržišta, nemate koristi od toga. Dakle, samo to treba ostaviti nedefinisano, ako je zaista nedefinisano i vi imate više područja, ili razdvojite na tri strance, što je opet najbolja varijanta, tri domene ili tri poddomene, Odvojite i u Google Search konzoli u jednu domenu za Hrvatsku, jednu za Bosnu, jednu za Srbiju, od toga imate najveći benefit. Znači, hreflang tagom samo, Google kažete ovo mi prikazuje na Google HR, ovo na Google Ba, a ovo na Google RS. I to je top, to je bombonica. Dobro, e, malo ste me pitali, isto vezano za SEO vijesti i te stvari. Kad ovako nešto interesantno izađe dok držimo školu, ja ću neke vijesti iznijeti na vidjelo da znate šta se dešava i tako dalje. Trenutno je izašla jedna vijest koja nije baš toliko sad revolucionarna, ali ću se truti kada završimo sa SEO školom da redovno pravi možda jednom mjesečno neki session šta ima novo na Googleu, pa da saznajete. O tom potom kad dođe vrijeme da se ne teretim za to, ne obećavam ništa, ali može se desiti. E, puno je u zadnje vrijeme Google pisao vezano za java skripte, na to se neću osvrtati jer ću vas samo zbuniti. To ću seniorima prezentovati, to za vas nije toliko bitno. E, izašlo je sljedeći dokument. how Google fights disinformation. Kako se Google bori protiv dezinformacije ili ti ga nanaški kako se broji, bori protiv fake newsa. Znači Google je objavio taj dokument koji se naravno tiče SEO-a. Zašto? Zato što su one guidelinese upravo osvježili. Znači one guidelinese koje smo juče, ne, prekuće gledali, u kojima pišu sve preporuke od strane Google-a, te su prepravili i dodali ovaj bitan dokument koji se zove kako Google se bori protiv disinformacije, protiv fake newsa i tako dalje. Prvo što rade, Uh, jeste ono što smo govorili, iskopirane tekstove još više degradiraju. Znači sad će postati skoro pa nemoguće preveden ili skopiran tekst, izmiksan iz različitih pasusa da se nešto sa njim postigne. Druga stvar, jako bitna za wiki članke, ukoliko unutar vaših snippeta, tabela ili bilo koji strukturirani data, znači snippete izovolimo structured data, Znači strukturirani podaci, ukoliko o strukturiranim podacima piše nešto pogrešno, oni vas degradiraju. Primjer, iPhone 10 bijeli sa 16 GB, on ima onaj svoj uh, GTIN broj, GTIN 13 koji smo pokazivali, ili možda EAN broj. I taj broj uh, je uvijek isti, nebitno ko prodaje taj iPhone. Sad ako vi dignite strukturirane podatke, pogriješili ste taj broj, Google će vas maknuti. Jer vidi da je neka manipulacija u pitanju. Zašto to rade? Ko, ko ludo niču fake shopovi u kojima ljudi plate jel, karticom jer je neki 90% popust ili nešto i onda nikad ništa ne dobiju poštom i ukredene su im pare. Link sam stavio Cool Wolf u chat. Dakle, e, O tom se radi. Sada se ne vratim na onu misao. O tom se radi. Cool Wolf me je prekinuo. Njega da Dakle, taj dio treba obratiti pažnju. Da i bavimo se kvalitetnim podacima. Da su kvalitetni tekstovi. I da nismo sve ono radili što smo do 3623 puta. Ako se dobro sjećam ponovili. Šta sve ne treba raditi i kako to treba raditi. Dakle, kvalitetan sadržaj će biti nagrađen još više sada nakon ovoga. Pogledat ćemo i to, vidite, znači samo ove tačke ću preletiti, savjeti njihovi kako se spasiti toga. Pravi nek kvalitet se broji, znači udri na kvalitet. Strukturirani, organizovani podaci po ranking algoritma, znači da oni vas još jednom podstiću da koristite rich snippete kojima smo pričali. Da prijavljujete te neke stvari dobro, da dajemo više konteksta. Ovo je jako, jako bitno. Da zna ono što sam govorio, što je najbitnije od tog svega. Kad Google dođe prvi put na vaš sajt ili prvi put na članak novi koji ste napisali, vi ste njega obavijestili, Google bot je došao i on sad pokušava da razumije o čemu vi pišete. Ako u title tagu, u H1 tagu i meta descriptionu nije jasno o čemu se radi, oni analiziraju sadržaj. Oni njega svakako analiziraju, samo provjeravaju da li ste vi relevantni za to što tvrdite da ste relevantni u H1 i u title tagu. I tu provjeru rade rigoroznije. Rade po tome kako smo mi pokazali VDF i IDF-u da li ste nešto zaboravili. A to nije samo ja sam to nazvao da li ste nešto zaboravili. To se zapravo radi o tome da oni vas trpaju ono o čemu smo govorili u neku podindustriju, u neku nišu. To se u Google svijetu, u SEO svijetu zovu entiteti. Znači, da li je Google vas priznao kao entitet za to? Primjer, vi ste sad lokalni sajt i pišete o lokalnom sportskom klubu. Znači, pobjedio NK Travnik, pobjedio NK Vitez 3.0. Da li ste vi entitet sport? Ne, vi ste entitet lokalna vijest. I to treba da bude jasno. I vi ne možete biti jaki kao magazin za sport. Recimo, u Bosni ima neki portal Sport, Sport, Ba. Oni su entitet sport. I vidi se iz aviona da tu nema ništa drugo. Jel? Nisu oni e, ni za što drugo se opredijeli. Mora biti, dakle, jasno gdje ste. Uzmimo, recimo, firmu e, firm B2B primjer. Neko se bavi, neka firma se bavi CNC mašinama. I sad kad dođe na strancu, ono piše dobrodošli na firmu mujo.do, kod nas možete to i to, mi smo jako ljubazni, koriste našu podršku i tako, ali nema informacije o biznesu. I Google dođe kaže šta je ovo, ne znam i bacite u onu kantu kao nesređeno. To do sad je ono kao bilo nema veze, nakon ove informacije sad ima veze. Sad u suštini nije nesređeno nego hajt makni ga. Moraš dati do znanja o čemu, gdje, gdje završava tvoja niša, gdje završava, moraš se ograničiti, moraš se jasno odlučiti. Tako ako imaš portal koji ima dvije, dva težišta, naveću ću glu glup primjer, kozmetika i futbal. I to na jednoj stranci. Samo kozmetika i futbal. U tom slučaju bi čak bilo bolje u ovom sada datumu razdvojiti na dvije domene da se jedna je za kozmetiku, jedna za sport, da Google bude jasno, s time ćete dobiti mnogo. Ukoliko pretražim ovaj dokument, entity, evo vidimo da se ispomnju entities, evo. E, isto, levels of funding and sophistication vary across the entities. Što hoće reći da kriteriji za određene entitete se razlikuju nije isto tvrditi da si fakultet i e, naučna istanova, ustanova i tvrditi da si žuta štampa puno je lakše dokazati da si žuta štampa nego da si naučni portal u kojem se informišu tipa e, zubari jel neka sajam za zubare ili nešto da ste entitet za zubare puno je teže nego entitet za ispodprosječne e, ispod e, informisane ili e, u društvo integrisane ljude dobro e, kako to sad spriječiti još dodatno. Ako ne možete to uraditi, kako dobiti još malo jačinije u entitetu. Znate, prije svega ovaj Fact Check Explorer isto izašao prekjuće. Vidite koliko treba brzo pratiti onaj e, Google stvari. E, šta znači izašao prekjuče? Nije on izašao prekjuče. On, on su prekjuće njega obznanili širo javnosti da ga koristi. Do sad su samo neki pojedinci e, to koristili koji recimo rade u vijestima. I možemo sad raditi jedan primjer. Hoćemo da saznamo koja je entitet na neku temu. Uzet ćemo, evo, šuma jer sam nek, malo prije probao. U Njemačkoj ima engleski i svi jezici. U Njemačkoj kaže, dakle, ova stranica koja god da je, kaže da je ovo clickbait. Znači, nije dobro. Ovo je neozbiljan portal. Ova vijest je pogrešna. Ovaj, znači izlistava članke i primjere kako ne valja. Ovaj ovdje da namjerno naslov privlači ljude i nudi sadržaj koji nije takav. Možemo recimo, evo, najgoriji, jeli, topik. I tu vjerovatno imate, gledajte, bruku primjera kako ne treba, naravno ovo se loada dalje, vidite. Znači, ima preko 50 primjera kako ne treba. Možete tu malo pogledati stvari da vidite e, kako stvari stoje, a evo ja ću pokusati neki e, lokalni e, portal Puh, koga da uzmem ljudi moji, oko koga se može svađati je li ili nije autoritet. Evo da vidim stomatolog, može li tako? Ali opet mi daje američki primjer. Znači gledno na našim tržištima nije. Znači pogledajte primjere i opise na engleskom jeziku zašto nešto nije entitet, zašto nešto nije prihvaćeno i značite ne, nije bitna domena ekipa na chatu, nego je bit, bitan onaj e, topik. Evo ko je, je Radovan Jelašić. Verze nemam ko je taj. Ali evo, poluistina poluistina, neistina. I o, znači možete saznati, vidjeti da nikad nije bilo skuplje lagati. Eto, Et, to, je u prevodu. Dobro, kućemo sad sa tim reflang tagom, jeli, s njim ćemo u head. Znači, evo još jedan prim namjer se ostavio za kraj, jer će biti to pitanje. E, hre reflang tag ide u head, i imamo jedan prelaz, znači ako hreflang tak tag ide u head gdje su ovdje, nisam vam donio primjer, idemo odmah s primjerom. CNN, CNN I kada, vidite, oni rade sljedeće, ne zauzimaju trećinu ekrana, da se vratimo na temu uh, tih penala za, uh, vidite, oni zauzimaju malo manje od trećine ekrana s kukijem. Sadržaj iza je vidljiv, nisu toliko za zatanuli da se ne vidi dobro su radilo, Ovo Google može skenirati, prepoznat će ovo kao kuki, idealno riješeno. Cakum pakumić. Ja ću kliknuti da me malo retargetiraju, iako ne valim CNN. I da vidimo šta piše u srtsku vodu. CNN, by the way, ima nekako verzija. US, arapski, espanjol i international. Da vidimo imaju li oni ref lang tag. Ref lang tag. Evo ga, ima ih. 1, 2, 3, 4. Pazite, znači, u headu imamo tag prvi. -r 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 -r. Evo ga. Link rel alternative. E, englesko UK. Znači, u, u, verzija za Veliku Britaniju je pod edition. Bla, bla, bla. Dobro. Opća verzija za engleski isto na edition. Amerika je na www, znači oni su tako se odlučili, a Kanada je opet na komu. Znači, oni Google stavljaju do znanja da samo razdvajaju e, Amerikance od ostalih. jele Amerikance i kanađane od UK-a. Eto, to je to. Ništa posebno, e, ali su riješili taj svoj problem. Ako imate neki lični problem s tim, rado napišite pitanje s primjerom vaše domene i pogledat ćemo. Jedna naša e, učesnica, je juče mi pisala, juče prekće putem e-maila pa smo riješili njeznu dilemu, ne bih da pokazujem javno jer nisam ženu pitao smijem li to. Druga stvar koja ide u head, a pomaže da ojačate uh, entitet, da ojačate ovo o čemu smo govorili, ovaj problem, jeste da kažete ko je autor teksta. I stavljajući uh, ovaj meta tag u head, ko je autor teksta, taj autor dobiva unutar Google kredibilitet. To je prije bilo mnogo, mnogo jače. Bio je takozvani rel autor tag gdje ste u oni infoboksovima ispod stavljali e, link koji je imao rel jednako autor na Google Plus profilu. Vi znate da je Google Plus u, o, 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 završen, zatvoren i e, e, tako si mogu centralno da vodiš autore i neovisno na kojem portalu pišeš, znači ako sad mene neko zovne na ovaj portal, onaj portal, da pomognem e, im da napišem neki guest blog, ja vučem svoj auto -tag i svoj autoritet s time, tako da mogu na nekom slabom portalu svoj jak autoritet da se proguram. Isto tako ako kao slab autor objavim na jakom portalu, potonut će u moru oni drugih po pitanju SEO standarda. A da bi vi ojačali autoritet, Naravno najbolje tipa, evo entitet je SEO, stručnjak za SEO je Nedim, to već uh, Google zna i ako koristim autor tag uvijek svoje ime na teme SEO i ti članci su po Google kvalitetni, u njihovoj bazi uz moje ime se vežu dakle kvalitet neki. Dobro, i idemo uh, vidjeti kako to ide, znači imamo opet na schema.org org slash autor drugu varijantu. Znači, možemo, prvu varijanta je, dovoljna varijanta je ova, da pišete ime prezme svoje kao autor tag, a ono dodatno što možete uraditi koristiti rich snippet e, tipa autor ili property unutar nekog e, taga. Znači, možete uzeti e, snippet koji se zove thing, kao stvar, ili blog post, ne znam ima blog post, ali nešto tako ima, ali Ting sigurno prolazi, Ting inače uvijek radi ako neće nešto drugo. Uzmete Ting i unutar Tinga kažete to je blog post i autor property je vaše ime i prezme. Znači dvije stvari koje možete uh, pojačati. E, Samo da vidim nešto da se podsjetim. Mhm, mm mhm, mm Malo sam zapisao vezano za ove stvari, pa samo da vidim šta ima reći. Da, ti entitete juče smo predstavljali, nije juče, prije dva, tri dana, onaj EAT mehanizam, znači Authority, Trustfulness i tako dalje. E, u tom svemu je entitet. A u ovom članku se znači, spominje proširenje Google Rater guidelines znači jako bitno da je proširen, da znate, jer smo ga neki dan predstavili da e, gleda na page rank. Znači, ako vam page rank nije dobar, a vi ne možete znati koliki vam je, e, onda to utiče na to da vaš član slabije prolaze, tako se bore protiv fake newsa, ne da neko sada otvori neku novu domenu, jel, tu napiše milion neki lažnih vijesti i pusti to u svijet. Takve domene će Google samo ošamariti. I treća stvar je da dokažete da pripadate nekom entitetu. To se u ovom dokumentu, Spominje po 50-60 puta te stvari, da sad ne bi išli, kroz njega nije to toliko, toliko bitno. Riješili smo, dakle misteriju oko reflang taga. Najnovija vijest kako je riješiti putem autor taga ili autor snipeta. I došli smo tačno na 19.00. Idemo na pauzicu i onda se bavimo Google Search konzolom. Vidimo se. Tu smo nazad, dakle, rekli smo da ćemo danas započeti baviti se Google Search konzolom. Zašto započeti? Ljudi moji, to vam je, pored najbitnijeg SEO alata koji je, ajde čujemo koji je najbitniji SEO alat na chat, da upalim chat, upaljen je chat. Koji je najbolji alat? Mozak, tako je, prvi i patačan. Dakle naš mozak je najbolji SEO alat na svijetu. Drugi najbolji i najbitniji SEO alat u našim životima jeste Google Search konzola. Zato što je toliko bitna, ne može znači ona je nezamjenjiva. Da prvo razumijemo zašto je Google Search konzola nezamjenjiva. Mnogi se recimo boje da imaju Google Search konzolu kao Google će saznati više o njima. Ljudi, sve što radite u search konzoli samo ovo može vama koristiti. Google apsolutno nikakve koristi od tog nema jer oni sve te podatke imaju. Google search konzola vama samo olakšava da imate pregled stanja i što je najbitnije pregled realnog stanja. Znači to je jedini alat koji će vam vezano za vašu stranicu dati tačno sve podatke u bocu o tome šta se dešava. Prije svega, koliko za određen keyword ste bili prikazani u serpovima. To je prvo, to ne možete nikako znati, a ne postoji tool na svijetu koji će vam reći koliko je vaša stranica unutar Google puta bila prikazana. Onda, koliko ljudi je kliknulo na to, to već imamo u Google Analyticsu. Možemo vidjeti pod organic posjetama koliko ljudi je došlo s Google. Ono što ne možemo vidjeti tek tako olako, jeste s kojim keywordom su došli. Zato što tamo piše not provided, znači nije predano, nije uh, provajdirano, nije uh, poslano, nije otkriveno. Dakle, nemate mogućnost u Google Analyticsu, ukoliko ne povežete sa search konzolom, da vidite s kojim keywordom je došao korisnik kod vas. Znači ne, ne postoji zato što je to pod GDPR-om. Neko vrijeme sada tek. A u ono doba kada su oni to napravili uveli not provider. GDPR je bio samo jedna masni neki trag na neko, nekom papiru nekakvog političara. Dakle, oni namjerno nisu htjeli da vi znate zašto bi Google htio da sakrije vam u Google Analyticsu keywordove kad su oni vama od ključne važnosti. On to rade zato što vi se ne trebate koncentrisati na takve stvari, ne trebate raditi stvari isključivo za SEO nego za korisnika. To je bila zadnja ručka, ručna koju su oni povukli zbog milijarde i milijarde budala koji su radili, suprotno, nisu znali više šta da rade, pa su odlučili na to. To je oficijalna varijanta njihova koju kažu da su žele s tim pospješiti kvalitet kontenta da se ne piše isključivo za SEO. Razlog su naravno sasvim drugi, ali o njima danas nema potrebe da pričamo. Dakle, Search konzola nam daje kao jedina presek realnog stanja. Koliko smo imali impresija, koliko smo imali klikova, koliko podstranica nam je indeksirano, koje greške imamo na stranici, da li imamo manualni penal. Ne postoji mogućnost da saznate da li imate manualni penal, osim ako nemate pristup search konzoli i niste svoju stranicu registrovali na search konzoli. Ne postoji način da ćete to saznati. Dakle, nužno je za svakoga ko se ozbiljno bavi biznisom da prati search konzolu skoro pa dnevnoj bazi, mislim koju ima biznis. A onaj ko se bavi SEO-om, trebao bi u suštini, pogotovo ako ste zaduženi samo za jednu firmu, tipa radite u ovoj firmi B2B što pravi CNC mašine i prodaje to internacionalno, vi bi trebali svaki dan da virite u to, da gledate šta se dešava i tako dalje. I u njoj ćete najprije vidjeti da li ste dobili bonus od google ili da li ste dobili penalčić. I to što je naj, najbitnije što smo govorili, pošto penali, idu penali, ne core update penali idu po url -ovima. Znači, neće vam kazniti čitavu strancu ako nije recimo pop-up koji je na čitavoj stranci, nego određene landing page-evi. Možete vidjeti nakon što oglase se oni i kažu uh, bio je update, bilo koje vrste, vi možete ući u search console, provjeriti URL po URL i vidjeti gdje vam je čučnulo. Ili prvo pogledate ukupno, je stanje isto, onda ne potrebno da provjeravate ili je stanje skočilo, pa tražite koji landing page dobio boost, a ako ste pali, tražite landing page koji su nadrljali. I tu možete jasno vidjeti te, te stvari, te korelacije. Google Search konzola nam služi i da submitamo taj naš sitemap, da provjerimo da li je robot TXT radi kako treba stvari, i što je jedna jako bitna stvar, isto ne postoji van Search konzole, u takvoj tačnosti, postoje alati koji to rade, ali ne u takvoj tačnosti, jeste da vam Google prikaže kako njihov robot vidi vašu strancu. I mnogi, mnogi od vas će, neće moći vjerovati kada prvi put urade taj upit šta zapravo Google vidi i zašto, onda ćete svi shvatiti zašto određene stvari ne idu onako kako biste vi željeli. Puno priče, malo rada, idemo se baciti na rad. Dakle, da uklonimo ovaj prozorčić, malo alergiju se pobrinemo. Da znate, na ulici to sam već par puta rekao, ako neko kiše, nije kihanje simptom nikakve gripe, ove popularne, nego je samo kišu ljudi, jer je alergija krenula. E, kako doći do Google Search konzole? googlate Google Search konzola. Jel, inače, pola, ne pola, nećemo pretjerivati. Jedan dijelić vaših pitanja uh, ste mogli googlat, niste mene morali pitati, ali nema veze, meni nije mrsko i ni na to odgovoriti, ali evo nas do Google Search konzole i evo vam link na chat kako da vi dođete do početne ove strance. Idemo dalje. Dakle, ja nemam za ovaj akaunt seovečernjaškola.gmail.com, nemam Google Search Console, znači radim tačno ono što vi to trebate isto uraditi ako nemate. Oni koji imaju, nek strpe se do tog korak. Znači želimo krenuti, no, idemo ovdje, HTTP, znači zajedno sa svim ukucate šta tačno želite. Morate paziti, ovdje ukucavate glavnu varijantu. Znači ako koristite non www, onda ćete ovdje non www, bez www. Ako ste sve www, sve Ako je HTTPS, onda te ima, ako nije onda nema. Evo ja ću samo, for the sake of showing off kako to ide. I vrlo jednostavno kaže, downloaduj ovaj file, strpaj na strancu i klikni verify. Evo, downloadujemo file, otvaramo file. Evo file ovdje I e, onda imamo FTP programčić, evo ga ovdje i samo uzmete taj fail, prebacite na FTP, sačekajte sekundicu, eto ga i pojavio se. U tom se vraćamo u ovaj modal, kažemo verify i sačekamo koju sekundicu i evo ga riješeno. Property je naš, imamo pristup uh, search konzoli. Ulazimo u property. I on će sad nama pokušati objasniti šta sve ovdje ima i kako se te stvari koriste. I ono što vidite sada kaže processing data. Znači data, data, processing data. Znači, oni sad njima treba malo vremena da oni to samelju jer ste noviji. Znači, Pošto ste novi, morate sačekati 1, 2, 3 dana otprilike da oni to procesuiraju ako nikad niste koristili. Mi naravno sad nećemo live čekati 3 dana da oni nas odobre. Nek' sam ja pripremio jednu drugu domenicu koju vam mogu pokazati. Samo nadam se da ću uh, tačnu domenicu skočiti. Šta je ovo? Aha, to nam ne treba. Gasi. Onda je ovo. Jeste, evo, ovo vam je srč konzola uh, za moju domenu geektik.com. Vidite da je HTTPS verzija sa www.geektik.com. Da sam samo vratim sekundu na ono, znači ništa ne trebate raditi. Kad budu podaci tu, on će vas obavijestiti e-mailom i pogledate. Onda ćete dobiti ovaj prizor. Ništa se, vaš prizor neće razlikovati od mog prizora i podaci su na isti način prikazani kao i kod mene sada. Ništa nije specijalno uključeno. Ima search konzola koje su malo specijalne, ali te vi nećete vjerojatno u životu nikad vidjeti, stoga toga ne s tim smarati. Dobijete ovaj dashboard, koji je uglavnom naštiman. Zašto je opet ovo sve na njemačkom? Zato što sam ja u onome... E, da mogu ovdje u settingsima dodati sam sebe. Mislim da mogu. Evo, da vidite i kako. Znači, možete dodati SEO večernja škola, da vam bude na engleskom, gmail.com. Pristup neograničen. Dodam sam sebe i sad će meni doći vam, jer ne mogu ovo prebacivati na engleski. Meni će sad doći obavijest i sad mogu da... E, čekaj, ovo je za ono tamo, cak, cak, valjda će se ovdje sad pojaviti po domenama. Jemi invitation, ajde stiži invitation. Nemoj da moram na njemačko majke ti ljudima objašnjavati. Ajde Google, malo da stisni gaz. Jesu spor, vidite koliko im treba da vam pošalju invitaciju. Dok oni pošalju invitaciju, ja se vratiti na njemački, borio sam se za kolav. E, da, poslano je, ali nisam još dobio. Dobro, idemo na pregled. Znači, ikonice su vam makar iste. Idem nazad na dashboard, ne na pregled. Evo li. E, ovdje imate, možete birati. Znači, prvo ovo je pregled stanja. Gdje vidite četiri najbitnije metrike. Prva metrika, ja ću pogasiti su impresije. Koliko vaš sajt ima impresija? Vidite da nešto sam ja ovdje kao optimizovao pa je ovo krenulo kad dobro. Ili, možda je bio neki update. Ako se sjećate, Google Core update je bio upravo 12. marta 2020. godine. Ako me sjećanje ne vara. E, možemo to provjeriti i u Sistrixu da vidimo zašto se to desilo. Vidite već prva stvar koja je interesantna. geektik.com Mene na toj domeni interesuje američko tržište, tako da trebam zastavcu promijeniti na Amerika. Evo je, i sad ćete vidjeti jednu dobru stvar, što, zašto vam i pokazujem ovo sve. Da Sistrix, što se tiče američkog tržišta, nije ni blizu toliko tačan, vidite, koliko je... Znači, ovo je što je Sistrix vidi, ovo je realno stanje. Vidite, ovo je realno stanje, ovo vidi Sistrix. Znači, Sistrix baš za Njemačku i Njemačka tržišta preporučio. stoga toga ćemo otići na Semrež da vidite da moja preporuka za Semraš nije bila nakovo prvi alat koji mi naleti, a nisam dugo kucao ovdje tu domenu, da vidite da Semraš to odlično prati. Sad naravno i ovdje moramo zemlju pogoditi. I sad moramo refrešovati, vjerovatno da nam prikaže više te stvari kako treba. I vidite da ovdje ima skok. Ovo je doduše na, jeli, e, Čitav život, od kad ima stranica, skraćemo na 6 mjeseci i vidimo da ide gore. Sa 500 na 1250, znači skok od 1,5, ovdje imamo skok sa 1500 na sada 5000, skok za 3. Ali skok se vidi, dakle semraš je puno bliži tom skoku, tom prikazu nego uh, srč, ovaj uh, Sistrix. Ovdje možemo također pogledati je li bilo kakvi, zapamtit ćemo ovaj datum. Datum je 14. mart, da li je bio neki update. E, možemo prikazati sve update ovdje. Evo i vidimo zadnji update, core update je unesen u bazu 18.1. Znači nije bio neki poznati update, a ova stranica je skočila. Znači nešto sam dobro uradio. Tako otprilike možete čitati. Znači, ovo je koliko ljudi vidjelo moj website unutar google Znači, skočili su mi rankings ljudi su više vidjeli URL. Što ne znači da su ga klikali. Sljedeća metrika je klikovi. I vidite da korelira. Znači, ide uzajamno se prati. Da kako mi je rasto impression, tako mi raste i broj klikova. Što je dobro, jer Google, znači, potvrđuje da moje pozicije su vrijedne onoga da sam dobro uradio title i meta description. Onda imamo CTR, o kojem smo pričali, ukoliko, znači, i ne mije, ako se CTR ovako ne mijenja, znači ovo nisu promjene, ovo je standardni izgled CTR-a, gore-dole, i ako skočite u rankingu i CTR skoči, super, ako ostane isti, super, samo nije super ako skoči skoče impresije, CTR se spusti i imat ćete manje klikova. To će značiti da će vas Google uskoro vratiti tamo gdje vam je mjesto. Nazad, tamo gdje ste bili. Dakle, dali su vam šansu, niste položili ispit, ispit je CTR. Ako CTR položite, ostajete tu, ako ne položite, pada. I vidite da sad tuži neizvjesno šta će se desiti. Da, ovo je recimo afilijet projekat. I mogu vam pokazati da samo ta jedan jedini sajt, evo na Amazon koliko zarađuje. Evo, 240 dolara je zaradio i tačno vidimo da od tog 14. marta skače broj klikova i zarada također skače. Dakle, e, zaradio, ništa nisam radio, osim nešto malo klikuo tamo i odradio se, prilagodio se. Tako i vi možete. I interesantan podatak je je pozicija prosječna, da pogledam prosječnu poziciju. Znači, prosječna pozicija mi se popravila, a u toj metrika od koje samo imate ovako da vidite neku tendenciju, ona tačno nema neke velike koristi od nje. E, dole ispod, da vidimo je li nam stigao ovaj e-mail da možemo se pridružiti na engleskom. Ja stvarno ne znam šta je sa im Google alatima ovih dana. Sve malo malo ne radi. Evo ga, opala, evo ga engleski. English, znači ovo je performance tab, to smo sad pregledali evo sve na engleskom, dakle ovdje možete reći oću samo web pretragu, slike, znači možete odvojeno vidjeti slik, da nije možda do slika, hop, opala, malo su slikice skočile, <laughs> znači možda sam optimizovao slikice, i uh, imamo video, video sam ja mislim i nema, ima, to nisam ni znao. Znači, ugurali smo neke video se u serpove. hvala im, to nisam ja namjerno radio. I ovdje možete porediti, dakle, vaše stanje na webu sa slikama i tako dalje. Onda ovdje možete period ograničiti. Na najviše e, bilo je do neki dan 90 dana i to sad promijenili. Koliko god da postoji ova konzola, sada se možete vratiti i pogledati stanje. Jel, vidite da ja sam sad s ovom stranicom zapravo tek pročepio. Ali da imamo ljepši pogled, stavit ću na zadnja 3 mjeseca ili na zadnjih 28 dana. To još ljepše izgleda. A ovo je video. Ljudi moji, ljudi moji. Ne pazimo na času. Da vidimo što ponovo 12 mjeseci. Opet ista potvrda da sam sad skočio nakon godina i godina. A to je 12 mjeseci. Koliko može nazad, koliko god, ste dugo ovdje. Znači, prvi put, evo, 2018. Jel' ovo ima šesti? Ima, nema. Na, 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 na. Evo ga. 6. decembar 2018. A domena je malo starija. Evo, vidite da je sada trenutno doživla pik. Vraćamo na naši tri mjeseca i možemo ovdje dodati još parametara. Možemo reći, mene samo interesuju podaci iz Amerike. I onda će se ovo naravno malo promijeniti. Jel, ovo je stanje koje mene interesuje, projekat namjene na za Ameriku. Sad ću to ugasti. Mogu dodati, dakle, koji query, na koji keyword mislim. Možemo dodati landing page, samo za njega pogledati. Možemo pogledati da nije možda to do mobitela ili desktopa. I uradimo poređenje desktop vs. mobile. I vidimo šta se dešava. Hop! Šta se desilo? Iz linije su mobile, pune linije su desktop. Meni ovdje očigledno puno više je skočio desktop nego mobile, ali mobile je malo skočio. Što znači da možda nisam baš dobro uradio responsiv na tom sajtu. I guess what? Ja na tom sajtu nisam 2-3 godine ništa pravio. To se razvalilo na sve strane, uopšte me nije briga što se tamo dešava. Takvi projekata imam ruku. Donosi pare i sve dok donosi pare, meni je svejedno što tamo deš, nemam vremena za to ljudi da se s time bavim. Ali vidi, možete vidjeti lijepo da li ovo bi trebalo biti jednak rast. Ako se ovaj rast razdijeli, znači da jedna od dvije varijante pogledate koja vam nije baš ok. Znači još ja smo na dashboardu, možete misliti dok li ćemo mi ovu search konzolu raditi. Znači nećemo danas vjerojatno sve stići završiti, ali nebitno. I kako izgleda u, u srču. Dakle, e, da li je video ili, je, ili su web light results, šta god to bilo. Znači nisam nikad kopao tu, ali e, vjerojatno e, što sam da vidim prvo, da. Pa dobro, to je samo razlika između ta dva medija. <kuh> I dalje smo na pregledu. Dole ispod vidimo e, koji query imaju najviše klikova. Standardno je poredano po klikovima i vidimo da Monitor with webcam keyword je imao, izraziti, imao najviše klikova. Otvorimo njega, kliknemo samo na njega, vidimo da je dosta, dosta narastao i da je donio nevjerojatnih 10.000 impresija. Od toga samo 231 klik. U prevodu, C term je ovdje mali, vidite, nije baš dobar, a pozicija pada zbog toga. Trebao bi ja sad kao požurit da popravim title i meta description, možda da updateujem članak i da zadržim tu poziciju. To ću raditi ako mi bude strašno, strašno dosadno u životu. Dakle, trenutno neću, isključim to i gledamo dalje. Best monitor with webcam, što je H2 na toj stranici. Haj malo da uđemo, da i u to ukopamo. geektik.com Uh, gdje nam je taj monitor, nemam pojma. Monitor, toliko nisam bio, ne znam ni gdje stvari ovdje zove. Monitor with webcam, vidite članak iz 2016. koji sam napisao. 2016. članak sada isplivao. Zašto? Hajde da po pogodite na čatu zašto, iz prvije ono izglavi, zašto je ovaj članak iz 2016. Ja ga pipno nisam od tad. zašto je sad isplivao na vrh? Ajmo brzo, šta mislite? Samo bubajte, nakon što vam prvo naumpani. Sad čekat ću jedno 5 sekundica da vam dođe stream. Korona. E, da, korona je povećala potrebu za tim, ali e, nije meni pomogla. Što je meni pomogla? Boga pitaj, 5G mriža, algoritam, penal, update, zoom. Kad se faca. Evo Varga je došao, tu je među vama Varga sluša. Spominjali smo ga nekoliko puta. Hvala Varga što se dvoje vrijeme što nemaš danas taj kol koji imaš inače u šest. Razlog za to je, kao što su napisali jedno dvoje, kvalitetan sadržaj. Znači to koji je kvalitetan član i tek sad je ga Google prepoznao. Hoću vam reći, ulaganje u kvalitetan sadržaj uvijek se uh, uh, isplati. Vidite da je ovaj video ovdje razvaljen. <laughs> Ali o, ovo je bio, dakle, realan test i koji je najbolji, naravno, Apple. I dan danas ovo važi, samo što je izašao sad 5K monitor, imamo vidite, one testne indikacije. Na ovo slično će ličiti naš slajd Guma glavu čuva. Pa imam, znači, ovo je najbolji monitor. Pazite, H2C, najbolji monitor. Best Buy monitor, with webcam, sve ima search volume-a. Best seller, najprodavaniji monitor, Najjeftiniji montor i poređenje u tabelici u vidu slike, zato što tada se nije moglo riješiti sa responsabilnim tabelama, što i danas predstavlja problem i to nekad se riješi slikom. I vidite da ovaj ovdje članak nema affiliate linka. E sad, hvala što sam ja sam sebi zadao zadaću. Ja ću naravno update ovaj članak jer ima trafika i ubaciti affiliate linkove. Da bi pokupio lovu, što da ne, ovo je lova koja leži na tanjiru ili ti ga pladnju i to ću da pokupim. Dobro, e, ali vidite da to nije neko mudro slovo, pogotovo ako odemo mobile, mene je sramota to otvoriti. Vidite, video se razvalio, ali ostalo, evo, nije loše. Vjerovatno i kad bi video popravio, dobio bi još e, neke te stvari. Ali ha dvica sama po sebi, Best Monitor webcam mi je donijela e, neke posjete. Iako vidite, ova ima imao 15 puta više impresija, ovaj članak ima malo manje od duplo klikova. Znači, na boljoj je poziciji, to možemo da provjerimo. Average position 1.4. Znači, tu sam na prvom mjestu, moram požuriti da popravim to stanje, da zadržim prvu poziciju, da uzmam lovu. Drugi, treći keyword je with my input i tako dalje. Vidite šta traže. Computer monitor with webcam speakers and microphone. Evo, long tail. Ovdje vam Google ne krije long tail kao što krije u varginom Google da se morate, morate isforsirati to. Ovdje vam oni otvoreno kažu uh, gdje ste dobro uradili gdje niste. I možemo po page pogledati. Pa vidimo, znači po URL-ovima koji su tu najbitniji. Ima ovdje jedan interesantan članak, na trećem mjestu neću ga pročitati, na glas možete sami pročitati. Isto jako uspješan članak i e, dakle e, ovdje možemo vidjeti koji članak se s kojim vremenom kako kretao evo i mogu ja vrlo jednostavno da ustanovim da ovaj skok je bio na osnovu vrlo vjerovatno ovog jednog članka a evo provjerit ću i ove ostale da vidim kako se oni ponašaju i ovaj malo skočio ali ne znatno ovaj ću preskočiti da vidim ovaj ništa se nije mijenjalo znači uzrok onog skoka ovdje općenito je zbog jednog jedinog članka što samo sam mogu ustanoviti ovdje. U Google Analyticsu sam mogu vidjeti da ima više posjeta, ali niti to da mi je ovaj H2 ovdje bio od koristi, niti na kojoj se poziciji nalazim, a naravno e, mogu sam samo prepostaviti koji je keyword ako nije povezan sa Google Analyticsom, što ova stranca i nije. Nije povezana s Google Analyticsom. Ali Google je to svakako na svojim serverima povezao, iako kažu da nisu. Dobro, dobili smo, možemo vidjeti koje su zemlje u pitanju. Vidi se da mi Amerika prednjači, ovdje imam dosta posjeta iz UK-a, pa mogao bi možda i staviti affiliate link za UK ako me ne mrzi. Mogu da vidim odakle mi dolaze i tu vidimo taj bitan rascijep. Desktop i mobile, Znači ova stranca očigledno nije baš za mobitele optimizirana zato što se strašno sporo učitava, što su slike strašno teške i što je meni sve bilo tada mrsko odrati, ali opet evo uspješno je. Datumi, šta je s datumima? Aha, po datumima tabelarni prikaz da bi mogli eksportovati. Nisam to u ovom pregledu nikad radio. To je to, znači otprilike šta se radi. Sad možemo mi reći, hoću neki URL, da njega provjerim, nije mi jasno šta je sa njim, pogotovo u slučaju da nije indeksiran. Znači, ako se upravo napisali neki članak, ubacite ga ovde i vidite da li je Google ga indeksirao. Ako nije, možete ovde zatražiti indeksiranje. Evo ga, request indeksi. URL is on Google, but has issues. Možda je manualni panel, možda se nešto drugo zajebao da ne ulazim sad u to. Ima view crawled page, da vidiš kako izgleda dobiješ HTML koji je Google iščitao i dobiješ screenshot kako to njima izgleda kad klikneš na ovaj test live URL. I sad će Google poslat svog bota tamo, bum, i nama će sad prikazati kako on to sve vidi. I sad ćete vidjeti realno stanje. Mi smo pogledali desktop i mobile, a sad ćete vidjeti šta zapravo Google vidi. I da li ono što sam kritikovao kod svih stranica koje smo do sada otvorili, da im H1 u mobailu nije u above the foldu, sad ćemo vidjeti da li je kod mene kada Google dođe na ovom članku u to above the foldu. Da se podsjetimo, znači on je na desktopu sigurno tu, na mobilu sigurno tu. E sad da vidimo, jel kod google vidite da ja google ovdje olakšavam u mnogome posao tačno znaju o čemu se radi. Nema sumnje šta je ovdje H1. H1 je jasno ovo. Tako kod vas treba da bude ili kod vaših klijenata ili šta već radite. Da vidimo, ide, ide, might take minute or two or maybe three or four. We don't know. Dobro. Šta još možemo reći? E, vidite dole, e, ispod ovoga, enhancements, znači unapređenja, mobile usability, page is not mobile friendly. Znači, tvoja stranica nije mobile friendly i to treba da te brine. I vidite li ovo desno vamo što nam se trenutno prikazalo. Vidite li vi to? Zamislite, znači ovako Google vidi ovaj sajt. Znači mi očekujemo ovo, da još jednom da budem precizan, mi očekujemo ovo, jel? Google vidi ovo, vidite ovo desno. Katastrofa. <laughs> Katastrofa. Fali prije svega, jale ovdje jedna ima velika rupa, fali sadržaja, jel? i e, ovo nam je sve na neki način razvaljeno, H1 je srećom još H1, i zato nam i kaže mobile usability ti je jarane i jako, jako loš, poradi na tome, to nažalost neću ja imat kad uradit, ali imat ću kad ubaciti afilijet linkove. Dakle, to je to i kad odete na Google Index, znači možete Recimo sad ja izmijenim te stvari i kažem ja sam to popravio, ovdje vam tačno kaže, text too small to read, clickable elements too close together. To su dvije najčešće greške koje u suštinu vam ništa ne kažu, osim ako stvarno je tekst premalen, e, što možda ovdje je slučaj, samo da vratim, da vidimo da li je ovo... E, gdje mi je sad nestalo, kako da vrat, nebitno, vidjeli ste kako je. Može biti stvarno da je tekst premali pa da to popravimo. I vidimo da je zadnji put bio 6. aprila u 19.37. Što znači e, upravo prije 3 minute kad sam radio request. Jer sam ja requestuo da on meni pokaže, evo ga, view tested page. I ovaj tekst e, jeste premal, on zauzima očigledno kod njih samo manje manje od polovine skrina, što je katastrofa. Znači, na tom se trebalo poraditi, tako možete recimo ustanoviti neke stvari. Samo koristeći URL inspection i također ako ste napisali tipa vijest, hoćete odmah da je u indeksu, ugdjete ovdje, kažeš inspect element live test, odmah tap, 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 sačkaš ovu i možeš onda kliknuti na ovo ovdje request ovaj, za indeksiranje. Evo ga, request indexing i onda vi zamolite Google, čeka Google, molim te please daj to indeks, žuri mi se, trebam, izmijenio sam nešto i on će odlučiti da ili ne. Ali uglavnom tako ćete ga ugurati, ja nemam potrebe da indeksiram kad je indeksirano. Dobro, idemo na coverage. Znači, šta je sad? Primary crawler. Aha, ovo je da vidite E, bunio se skroz, očekivao sam neki drugi prikaz. E, dakle, ovdje kaže imaš validni URL-ova 127. Znači sve ok. Ekskludo se sam od sebe, znači odstranio iz Google-a e, 865. Znači ja sam stavio 865 stvari na no index ili sam zabranio sa robot s U to spadaju CSS failovi, JavaScript failovi, sve to što Google nema potrebe da čita. E, iz bota, znači, user ima, ali on iz bota nema i ja sam to njemu zaboravio. I on kaže imaš 715 anomalija kad kliknem on meni kaže na kojim url -a? kad kliknem na url uh, pitam ga, znači, test robot txt blocking, da li je to, jesam to ja ukcaj, password aha, zamal nisam zaboravio svoj password. <laughs> To je bio show, da se zaboravio svoj pasvor da vam pokažem. Vidimo koji nam je robot txt, u kojem dakle nisam to zabranio. I ovdje dole imate rezultat, kaže, malo prije pisao allowed, evo opet ćemo, kaže allowed, znači nisam putem robots zabranio, nego ima neki drugi problem, koji je vjerovatno no indeks. da vidimo da otvorimo taj url, je li to to no noindex? Nije, nego je 404, Znači, bila je kategorija koju sam izbrisao i tako dalje. E, mi možemo reći, ja sam to ispravio. Inspect url. Ja sam to ispravio, deti to ponovo. Vidite, crow allowed, da je no bio bi no index, indexing allowed. I nema canonicala, nema ništa. I mi možemo sad njega opet indeksirati. Ja to ne želim. Šta se tu zapravo desilo? Uletio je neki kineski haker, napravio neku kod članaka i kategorija i spamovo mi na instalaciju. Ja sam to pobriso to više ne postoji i zato se dobije 404. Što se jako često desi s WordPressom i zašto je razlog što ja kažem da bolje je ga nekad zaobići za ozbiljne stvari. Vidimo da sam noindex tag, imam 13 puta, imam 33 redirekcije. Imam one soft 404 kojima smo pričali, četiri komada. Imam 87 njih indeksirani, ali nisam ih stavio u sitemap. Znači, sitemap mi ne radi kako treba i te se ste vi imali. Mene zaboli briga kod ovog projekta. Najmjerno sam ga uzeo jer je on pun grešaka, ali opet je uspješan. O, na američkom tržištu možete misliti kad odradite na našem kako treba. <laughs> I kaže e, prihvaćeno su sumitano putem sitemapa, indeksirano 40 url ova U prevodu 40 članaka na ovoj stranci su ok, ostalo je smeće, ko što i jest. Google, bravo, dobro se odradio da posao. Dakle, to je taj uh, coverage dio i idemo do sitemapova. Moram malo gledat na sat. <hums> dakle, vidimo da sam i ovdje koristio TXT. Da ga otvorimo, znači da vidite kako izgleda, evo vam praktično, dakle sve ono što smo danima pričali. Evo i, i to je ti 42 članka koji imaju smisla. Jel, 43, i možemo vidjeti ovdje indeks, kako one u indeksu, dakle, 3, 40 nije prihvaćeno već duže vrijeme, jedan je bio članak izletio, 3 nisu prihvaćena, evo i, i s vremenom, znači možemo vidjeti uh, koje su to 3. Evo, ova tri članka. Pico Projectors nije prihvaćen, iako je dobar članak. To me ljuti malo. Znači, Google nije dobro uradio. Ili, u suštini, ja nisam dobro doradio. Vrijedlo bi, dakle, ova tri članka malo popraviti. Vraćamo se na sitemaps. Vidimo da smo je prvi put, da sam je objavio 2017. ovaj TXT sitemap, da ne postoji nikakav drugi sitemap, a gore možete upisati vaš. Sad ako vi imate sitemap XML, možete ovdje submitati. To možemo i na gumama, da ja sam napravio gume, mogao sam sad sitemap submitati i onda bi Google počeo da radi potom tom sitemapu. Onda kad smo registrovali account, znači da se vrati na guma glavu čuva, vidite, nema nikakav sitemap i da ga sad ima, mogao bi ga već sad submitati iako on radi one kalkulacije, da vidimo dok je s kalkulacijama, naravno još to radi, mogli smo submitati sitemap i to riješiti. Pošto tu nemamo, idemo ovdje. Zadnji put ga čitao 6. aprila. Danas. Može se iz ovoga možda i zaključiti da je svaki dan tu, a to ćemo kasnije vidjeti. I e, vidimo taj performance. Covering, dač kličeta, 10 40 validni, 3 isključena. To je to. E, Dakle, tu dodajete sitemapove i tako dalje. Dakle, ako imate jedan sitemap kao ja, ubacite sve riješeno. Ako imate više sitemapova, onda više i ubacite. Ako imate sitemap sitemapova, koji veoma rijetko će vama trebati, onda ubacite samo taj sitemap sitemapova. Ne trebate ubacivati svaki pojedinačno. Idemo na removals. Možemo need to urgently remove content from Google search. Znači, napisali smo članak, čovjek nas je tužio, ovo posebno za žutu štampu, bitan link ovaj ovdje, tužio naš čovjek, on želi da se skloni sadržaj i mi taj sadržaj uklonimo koristeći ovo. Ubacimo, znači, New Request, kažemo koji URL, samo taj URL i izbacke iz indeksa. I on će to obraditi. Toliko, dosta došli smo do, e, mislim, trećinu search konzole, ima i ovdje, ima i ovdje, imamo toga još na gledati i klikati, ali već smo e, 15 minuta do Fajrunta, tako da ćemo se malo posvetiti pitanjima, e, pa sutra nastavljamo i opet isto, ista stvar, ako ne stignemo pitanja danas, stićemo onaj drugi put, to jest na času Q&A sessiona. Idemo da vidimo šta ste to sve pitali. <clears throat> Ovo nema veze sa jezikom, preskačem, ne znam kako da ga označim, stavit ću ti damre ispred x mali, znači ostaje taj članak. Nisam postavio hreflan tank na news portalu Jabuka TV jer imam oko 40 posjeta na portalu izvan BH. Koji je tvoj savjet šta napraviti? Naravno fokus mi je BH. Obraćamo sutra, ali uglavnom treba bi ti to staviti jer ti 40 ti je diaspora. A ne Hrvatska i Srbija, a ako su ti Hrvatska i Srbija 40%, onda nemoj stavljati. Razumio? I hope so. Ako ne pita ponovo dakle ako si ti, ti 40% van BiH, ako su Hrvatska i Srbija, ne stavljaj Reflang, ako je diaspora, stavi. Kako izbjeći kanibalizaciju ključne riječi? Primjer ako imamo Sava gume, nije danas to na času X Pozdrav, samo da je rečeno za pretplatu na SEMrush, jel ima affiliate link? E, ako se registrovao preko onog linka, evo još jedno možda ljudi gledaju prvi put, SEMrush link, evo ovaj link, ako se preko ovog linka se registrovao na SEMrush, e, onda e, ne moraš ništa, samo ukucaš podatke i koristiš SEMrush. A ja vama danas svima ističe to. Pa super vam dođe Payoneer. Znači ko ima karticu, E, ima pare, nek nastavi koristiti, mraž, seolajst, trebati će vam u životu. E, ko nema pare, jebi ga, a ko ima pare, ali nema kreditnu karticu, našli smo rješenje. A ako ste koristili affiliate link, onda e, samo upgradeujte na pro account i sve to, na bilo koji paid account, plaćeni account. Ako niste preko to linka, onda se registruju preko ovog linka, opet ima 14 dana besplatno, pa kad oni isteknu, onda e, upgradeuju. Koristimo, kako koristimo reflang tag ako su nam različiti domeni? Isto koji sve ostalo. Znači shop, 6 pier, za stranca, domaći je moj parfum. Pa je li ovo isti jezik? Ajde da otvorimo, pošto je bio fin, pa stavio primjer. Da otvorimo te stvari, da vidimo. Nakon ovo jeziku, na engleskom. Aha. A ovo je na našem, vjerovatno, Jel? Otvori, otvori, malo ti je spora stranica, iz tvoja stranica ti se ne otvara. E, divan primjer. E, dakle, ovo ti je na engleskom, ovo na srpskom, staviš na srpskom sajtu da ti je engleski tamo, a na engleskom da ti je srpski vamo. Ako ti je baš isti šop, pošto e, sad ne mogu da utvrdim. Kako da riješim ako neće da nam indeksira članak? kao što tebe nije htjela ona tri. Popraviš kvalitet članka i provjeriš da nemaš slučajno no index tag na njemu i provjeriš da si dovoljno linkovao interno na njegu i provjeriš da ga nije izblokirao na robot TXT. Kad to sve provjeriš i popraviš kvalitet članka, resubmitaj i uđe. Ako ne uđe, onda se javi pa ćemo provjeriti zajedno zašto. Sajt apotekarka, za ključnu riječ online apoteka, svaki dan mijenja pozicije. Bila je na 13., pa 17., pa 15., Nisi ništa mijenjao tih dana. Zašto se to deša? Google svaki dan ponovo računa, dobije nove podatke i na osnovu toga vas raspoređuje tamo ti ga, vamo ti ga. Znači, nije ni vaša greška, nići, ne Google svaki dan ponovo izračuna. I ustanovi da niste vrijedni, jer vam CTR se mijenja. Znači, ti treba popraviti title i meta description prije svega što smo rekli je najbitnije jer ti je sav posao propao ako ti ne valja title description. Da li href lang treba da se nalazi u headu? Da, to smo pokazali. Je mogu u sveć konzol da indeksiram indeksirane strance? Sajt mi je bio hakovan pa su na njega možeš, tako je, može. Ali ćeš u tom slučaju imati pod uh, malware... Je, security issues, ovdje imaš security issues, bit će ti ovdje crveno i ti klikne na dugme da se riješio security issues. Ako nisi riješio, a kliknuo si, smiješ dva put pogriješiti. Ako dva put resubmitaš sajt koji i dalje je hakiran, nećeš više imati mogućnosti tek tako da se oporaviš. Morat ćeš e-mailove Google. Dakle, ako si zaista pospremio i uvjerio si da je hakovan sajt opet normalan, onda ovdje pod security išu to popravi. To jest javim da se popravi, ali samo ako si siguran. Da li možda pokaži neki primjer dobrog afilije domaćeg sajta? E, domaćeg sajta. E, Miloš Petrović ima... Uh, Miloš Petrović, wellness, spa, ovako nešto mu se domena zove. Wellness, spa, evo ga. Evo, ovo ti je dobar domaći afilijet sajt. Evo, wellness-pa.rs. Miloš Petrović je ovo radio. E, ništa sam ne prodaje, samo radi afilijet za hotele i spa ove stvari. E, već 5 ili 6 godina radi na ovom projektu, ima ogroman visibility, ako se ne varam, hajde provjerimo zajedno. E, opet moram Semraš vaditi zmrtvi i vamo. Semraš, da vidimo wellness spa, Srbija. Da je klikni, ne dime, klikne klikni Srbija. Tup, Srbija, zadnjih all time, malo je čučno, ali ima dobar, ja koliko ima 18.000 posjeta po procjeni. Mislim, projekat je super, domaći afilijet projekat lijepo za vidjeti, eto ti primjer, da ne ulazim dalje u detalje. E, imamo još šest minutica, pa ćemo se posvetiti ovim pitanjcima ovdje, nema novih pitanja kod subscribera, idemo dalje. E, prošli čas je bilo, neko ostane za e, QA session, idemo danas samo ovo vezano za danas. Kako da sajt koji na engleskom prikazuje pretaran u lokalnim, lokal Google tražilicama za svaku od pojedinih država. Kao što su USA, UK, šta treba da se uradi sa, to smo danas pokazali, nema potrebe da se ponjava. Može li da se preko Payoneer otvori PayPal account? Nisam 100% siguran, e, trebalo bi da može, ne vidim razlog što ne može, ali nisam nikad sam otvarao, stoga ne mogu tvrti, a mrsko mi guglat googlaj sam. E, stranica ova, ja, da li geotag može da nam pomogne i našteti ako stavimo tagove za recimo Srbiju geotag? Šta li je sad geotag? Uh... E da vidimo, evo šta ja znam. Um, da vidimo šta ti dobiješ s tim. Dobro. Geotag. Pa ako si lokalni biznes, ovo je podmoranje. Dok se nas konto šta je tebi geotag. Pa ako si lokalni biznes, ovo moraš uraditi da bi lokalno bolje rangirao. A ako staviš georegion content ba, nisam još vidio da ima neke razlike, osim kad je lokalni biznis tada ima, da te dodijeli gradu, jeli, po na osnovu koordinata. A puno bitnije je ono što ne smijete zaboraviti, a često zaboravimo je ovo na početku, ovaj doctype. Dakle, da pokažemo ovdje. Ovdje treba pisati jezik, evo ga, language. Ono što piše u reflang tagu mora biti da identično s ovim ovdje, a prvo što Google robot vidi kad dođe jeste ovo, znači on ide ovako od prema dole, prvo što čita jeste koji je jezik na stranici. I ako je drugi jezik, možda pošelje drugog bota. Ne idu svi botovi na sve jezike isto, niti je isti algoritam, rekli smo ima nekad zaostaje algoritam. Odličan primjer gdje algoritam zaostaje upravo područje Balkana, gdje nekada imaš osjećaj da Google algoritam Prihvata još neke stvari koje prije pet godina su još mogle i više ne mogu. E, pogotovo što se tiče backlinkova iz razloga što nema puno stranica na Balkanu pa se koristi s onim što ima iako su sranje. E, to smo riješili. Pitanje da dalje. Zašto se dešava da sajt pokazuje u pretrazi bilo da kuca, a kada na primjer ukucam sajt title... Intarl... Ne razumijem pitanje. Pokušao sam razumjeti, ne razumijem. Jel wellness spa uzima domaće ili strane hotele, ma šta me briga, traži sam, gledaj. Kako smo opet u tržištima, ne mogu ni misliti u domena. Ima li seo razlike ako se želimo pozicionirati za Hrvatsku, da li imamo com.hr, i o tom smo pričali nekoliko puta Davide. Može li netko koristiti na svojoj stranici autor tag i koristiti naše ime i napisati katastrofa sadržaj time uticati na naš kredibilitet? Uh, u suštini ne, zato što svaki autor ima svoj main site koji je verifikuo preko Google Search konzole. Ako to nije uradio, vrijeme je da se počne time baviti. Autor tag nije toliko uh, relevantan. U tom smislu može se neko služiti vašem autor tagu? Može i tako dalje. U Google Plusu si prije morao potvrditi da li je to tvoj članak ili ne. Sad više to nema. A autor tag bi ja više onda stavio tipa autor tag ime portala, znači ne mora biti ime i prezme. Autor tag može biti tipa blitz uh, uh, ili klik u Bosni i da to bude autor. I što bi onda neko koristio kliks na, svom, na svojoj stranci. Znači autor tag nije samo ime i prezme. Idemo dalje. Kak, koja razlika to isto smo pričali x puta, ne, ne odgovara mi se. Od čega zarađuješ na gig ti kada nema proizvoda? Na primjer, konkretno člana pregledu montora. Pa imat će taj montor, a drugi montori imaju. A drugi članci, nije drugi montor. Kako izmeći kanalizaciju ključni riječi, ako ima, tu smo... To smo isto riješili. Znači, sve te stvari smo prošli. Uh, prije nego što uh, završim ove ostala pitanja, ću su toliko opšta da nemaju veze s ovim, ću odgovoriti na Q&A sessionu, neće propasti. Uh, ako vam je hitno pitanje kasnije kad budemo uh, pravili after party, na Twitchu se javite pa ću vam odgovoriti ako je baš hitno.